Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, u današnjoj emisiji pogledajte novosti oko aktivnosti oko zgrada srušenih u potresu na području naše županije. Bili smo i na obilježavanju dana obnovljivih izvora energije v Krapini, a u Zaprešiću smo pogledali kako se obilježio 1. maj. Budite s nami, lučite nas. U Mariji Bistrici je održana 4. koordinacija aktivnosti oko obnove zgrada oštećenih potresom. Sa današnjim danom imamo izvješće o zahtjevima temeljem zakona o obnovi stanje na dan 19.4. i sa područja ovih tri jedinice lokalne samouprave podnesen je 81 zahtjev Ministarstvu graditeljstva. Od toga je u fond proslijeđeno 6 zahtjeva, i to 5 zahtjeva iz Slanog potoka i 1 iz Svetog Mateja, i to su sve privremene odluke. Ono što je realizirano u odnosu na prošli puta, da je su predstavnici IGH koji rade sa suradnjim sa Ministarstvom za privremeni smještaj obišlo 13 lokacija na području ove tri jedinice lokalne samouprave. I prije raspisivanja natječaja zapravo nas sprečava to što se nije održala sjednica upravnog vijeća fonda koje bi to trebalo odobriti. Ispred Krapinsko-zagorske županije je tu član kolega Bručić i ja ću danas kontaktirati ministra Horvata. Već 3 tjedna se čeka sjednica fonda da se to požuri kako bi fond mogao provesti nabavu, a onda nakon toga slijedi drugi krug obilaska. Mi smo dogovorili i odredili koordinatora na području Krapinsko-zagorske županije. Krapinsko-zagorska županija je županija koja je praktički za gledano oštećene objekte za 87% objekata osigurala zahtjeve. Prema tome građani su bili disciplinirani i na vrijeme su podnijeli zahtjeve. Oni su sad u obradi u Ministarstvu graditeljstva, prostornog uređenja i državne imovine. Od ukupno s današnjim danom je 86 zahtjeva. 6 zahtjeva je stiglo u fond u obliku privremene odluke, gdje je ministarstvo traži od fonda da napravi određene radnje, kao što su utvrđivanje površine objekta, ocjena uporabljivosti objekta. I mi to činimo. Broj predanih zahtjeva možete uvijek dnevno pratiti na web stranicama fonda. Sad je preko 9100 zahtjeva predano. Od toga je 65 zahtjeva zaprimljeno u fond. Većinom su to zahtjevi, odnosno odluke ministarstva koje su privremene. Dakle, riječ je o nekakvih, mislim, 62 privremene odluke. Također, dakle, procedura je prikazana u grafičkim dijagrama koji se također nalaze na web stranicama fonda. Vidi se kakav je proces. Proces u sebi podrazumijeva i određene postupke javne nabave koji također su objavljeni na web stranicama fonda i vidi se kada je za koju adresu raspisan natječaj i kada je natječaj završen, a treba otprilike 15 dana da se završi. Također se na web stranicama nalazi odluka. Dakle, nije potrebno ni gledati elektronski oglasnik javne nabave. Građani mogu za svoje adrese provjeriti i na web stranicama fonda da li je sklopljen ugovor koji se tiče njihove adrese. Podsjećam da sve javne nabave koje fond poduzima imaju 2 koraka. U drugom koraku riječ je o elektroničkim dražbama koje kompliciraju i rastežu projekt javne nabave za nekoliko dana, no međutim omogućuje svima da na transparentan način zapravo se natječu za dobivanje posla. Ono što bih u stvari naglasio, to je da ohrabruje činjenica da je u Gornjoj Stubici došlo 5 privremenih rješenja. Evo, čekali smo više od godinu dana, to se dešava, to se desilo. To je na neki način dobar znak, jer 80 i nešto zahtjeva je upućeno. Znači, možemo očekivati vrlo brzo da će taj broj zahtjeva ne samo u Gornjoj Stubici, nego i u Krapinsko-zagorskoj županiji biti i već
Isto tako raduje me da smo uspjeli dogovoriti da ćemo koristiti podatke svih onih koji su išli sa zahtjevom prema ministarstvu ili prema fondu, jer dosta često i građani upućuju pozive prema nama i pitaju nas u stvari u kojoj se fazi nalazi njihov predmet. Mi do sada, nažalost, nismo mogli dati te odgovore. Evo sad, nakon ovog sastanka, mi smo to uspjeli izdogovarati. Zahvaljujem se ravnatelju na susretljivosti i nadam se da će nam to svima olakšati. Ako ne, ništa drugo ovoga, da ćemo na neki način moći ljudima koji idu s tim zahtjevima davati kakvu takvu informaciju i na određen način ovoga, dati tu jednu pozitivu koja je bitna i koja je važna i koji ti ljudi u stvari sve ovo vrijeme očekuju. U Krapini je obilježen Svjetski dan obnovljivih izvora energije još jednom inovacijom koja potiče iz Krapinsko-zagorske županije. Dakle, na Svjetski dan obnovljivih izvora energije mi evo ovdje u Krapini pokazujemo budućnost održivog prometa, pokazujemo onako kako treba promišljati promet. U Krapinsko-zagorskoj županiji, evo, navikli ste se već, mnoge stvari radimo po prvi puta u Hrvatskoj i sigurno zbog najboljima u Europi. Električni bicikli s kojima danas uspostavljamo mrežu prometa između županijskih institucija ovdje u Krapini i energetskog centra Bračak u Zaboku. Početak su puno veće mreže koja evo, će slijediti u mjesecima koja dolaze. Ali evo danas simbolički ovom vožnjom pokazali smo kako se može prometovati i kako će trebati prometovati. Svjedoci smo da porast električne mobilnosti, ne naravno samo bicikala, nego i osobnih vozila, teretnih vozila, u Europi bilježi dvoznamenkaste brojke, a u Hrvatskoj kroz sredstva koja su najavljena sada i u planu za oporavak i operativnom programu očekujemo jedan investicijski val kojima će se evo i u Hrvatskoj ovakva vozila i ovakva prometala viđati sve češće. Evo, jako nas veseli da smo se okupili ispred poslovno-tehnološkog inkubatora u Krapini i da je inkubator isto taj koji sudjeluje u projektu nabavke električnih bicikla. Kao što znate, u Zagorju mi volimo voziti bicikle i zbog blizine naših institucija kako bi što kvalitetnije se povezali, naravno i kroz vid zaštite okoliša, jako nas veseli da zapravo smo dobili prvi bicikl i nadamo se da je to samo početak u priču vezano za zaštitu okoliša i razvijanje poslovnog tehnološkog inkubatora u tom smjeru. Zeleno i digitalno su apsolutni prioriteti Europske unije i Republike Hrvatske u narednom razdoblju. Krapinsko-zagorska županija sa svojim institucijama prati takve napredne ideje i ulaganja. Ono što zapravo danas vidimo kroz tu mrežu bicikala koja će se svakako razvijati su mogućnosti i za naše gradove i općine, odnosno električni bicikli i električna mobilnost i povezivanje naših gradova i općina kroz određene bike sharing modele sigurno je jedan vid stvaranja mobilnosti i povezivosti između gradova i općina, pogotovo u našoj županiji i među ruralnim područjima. Danas smo napravili jedan prvi korak u formiranju ovakve mreže povezivanja naših županijskih institucija sa električnim biciklom. Moram reći da sam oduševljen, jer naprosto nevjerovatno je koliko je zapravo potreban minimum napora i da se posteže vrlo velika brzina i da ove udaljenosti koje su po nekoliko kilometara između naših ustanova je totalno neprihvatljivo i nepotrebno paliti automobil i voziti se ovdje iz poduzetničkog centra ili iz Zare u županiju sa osobnim automobilom. Ovo je znači prvi korak, 5 bicikla koje će povezivati institucije. Nakon toga je ravnatelj Domac najavio da krećemo dalje. Čekamo natječaj, jer uvijek je dobro uzeti 40% bespovratnih sredstava, ali mi ćemo i vlastitim sredstvima popunjavati tu mrežu i naravno ono što je i naša molba, preporuka, poziv prema ostalim kolegama koji imaju slične mogućnosti da se priključe u jedan takav projekat. Ono što bi isto tako htio naglasiti, kao što je rekao kolega
domac da ne znamo da je neko u Hrvatskoj to još napravio, pa da smo prvi. Pa prvi smo bili sa fotopanelima, sunčanim panelima na elektranama, na krovovima naših ustanova za taj projekat u dvorcu Bračak, odnosno na našoj općoj bolnici Bračak i bolnici veterana. Dobili smo nagradu Hrvoje Požar. Pripremili smo 43 idejna rješenja imenom i prezimenom za naše ustanove i škole i zdravstvene ustanove na kojima ćemo to napraviti u sljedećem četverogodišnjem razdoblju po istom ili sličnom modelu. Grad Zaprešić znamo da je jedan od najmlađih gradova i naravno da tu je potrebno i sportsko druženje. Danas smo u Jablanovcu. Jablanovac je zaista jedno prelepo mjesto ovdje u okviru našeg grada. Ovdje naše ovo planinarsko društvo koje je vrlo aktivno i čime ga pohvaljujem. Tradicionalno za 1. svibnja organizira pohod na kamene svate. Dakle, dio je to naše povijesti, legende u natrag vremena stoljeća i meni je drago da smo se ovdje danas okupili. Inače, mjesni odbor Jablanovec i dakle, njihov predsjednik izuzetno su agilni u ovom sazivu, a isto tako i planinarsko društvo, na čemu od srca čestitam. Puno je vrijednih, hvale vrijednih akcija koje oni same rade. A evo, u našem samom centru Jablanovca ispod osnovne škole, dakle, ima i nekoliko tisuća metara građevinskog zemljišta koje je u vlasništvu grada, koje zapravo dajemo mjesnom odboru, odnosno planarskom društvu, na upotrebu prema njihovim željama i potrebama što oni najbolje znaju. To je neki način dokaz našeg zajedništva grada, gradske uprave i svih njegovih mjesta, neovisno da li su ona gradska centru ili su neka ruralna kao takova. Možda za kraj, dakle, za nas neke se ponešto kila sam uspon na kamene svate je mali izazov. Nadam se da ćemo ovaj to i napraviti i da ćemo ovo prelijepo subotnje vrijeme iskoristiti u družnju zajedništvu, jasno i uz ove naše epidemiološke mjere koje jesu. Možda nekoliko riječi o samom nazivu. Vrlo je zanimljiv, kamene svate. Što to znači? Kamene svate je breg iznad nas, iznad sela, kojeg je još August Šenao opisao. Znači, mi smo si dali naziv, naše društvo dalo si je naziv po tim kamenim svatima. Naše selo još prije 30 i nešto godina je Augustu Šenoju diglo spomenik, čak prije nego grad Zagreb u Vlaške. Tako da smo ponosni na te dvije stvari, a sad kad ćemo ići na kamene svate, proći ćemo kraj tog spomenika na koji smo, velim, jako ponosni. Kakva je suradnja s ostalim planinarskim društvima? Da li idete samo tu po Medvednici ili idete i dalje? Izlete planiramo početkom godine, znači slabiji tempo, kraće izlete, gdje su planinarski domovi, da po zimi se može čovjek odmoriti, da se može zagrijati kad dođe na vrh. Nažalost, sad su i ti domovi zatvoreni. Sve nam onak ne ide baš na ruku što se toga tiče, ali uglavnom pokrivena je cijela Hrvatska sa planom za ovu godinu. Znači, od ovih vrhova Samoborskog gore, Medvednice, Istre, pa planiramo ići na najvišu našu planinu, na Sinjal, na Dinaru, šestom mjesecu. Zutra vjutro bude temperatura oko 7 stupnjeva Celzijusa, po danu bude došla do 13. Dan bude oblačni, s tim da bude i dešć curel. Puhal bude sjeverni vjetar. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedate ili bi šteli da neke dojde snimite, lijepo bi prosili da bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tak, morate znati da će neke organizirate, a poziva ne pošljete, nete me vidli. A će poziv dobimo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u tri fotelju 8. vure. I lučite nas! U očima